Uz bulevar, bez sumnje, jedna od najtežih crta obrane na Mostarskoj bojišnici jeste Bijelo polje. A kako je bilo za novogodišnje blagdane u Bijelom polju, pokazat će sada kamera Ante Krište. I ovdje u Bijelom polju nije manjkalo, vidjet ćete, ni veselja, ali ni bojovničkog opreza. Evo vidite, ovdje ove godine dočekivamo novu godinu, a ako bude dogodine, slobodno već se Bosni sa svojim obiteljima. Pa ima svega. Dobro, samo ovo prohladno, ali dobro je sve. U svemu dobro je. Neće se. Bojovnici su napravo budni, paze, ujedno islave, pomalo sve tako. Ovo za frezlije šalje moje. A jak, nije to. Ne ti bolje da šalje. Pa smo li jedno za frezlije. Vojska je raspoložena, ima rane, ima pića, budno se ne guvu. Znači, nisu nam više ne ovdje. Svim bojovnicima Hrvatske i Hrvatske Republike i Herceg Bosne sretna i čestita nova godina. O, zega. O, brati. Jeste da se slavilo u rovu, ali suđa se na kraju mora oprati. Izbor pralje nije bio slučaja. Evo vidiš moj, kad nisam oženjen, moram sud i odebrati. Ja sam se ženio, opće je bio.